Lijep pozdrav u vijestima Vinkovačke televizije. U Vinkovcima je danas započeo središnji dio programa obilježavanja 22. godine osnutka 3. A gardijske brigade Kune. Uz otkrivanje spomen ploče na mjestu prvog zapovjedništva održan je i okrugli stol posvećen ovoj postrojbi. Kao i sve jedinice i 3. gardijska brigada Kune dala je neizmjeran doprinos u stvaranju Hrvatske države. U zaustavljanju neprijateljskih nadiranja u Slavoniji tijekom 1991. godine Kune su pokazale kako će postati brigada sposobna i za oslobađanje okupiranog dijela teritorija. Znate, 3. brigada je u najmanju ruku jednak značaju svih gardijskih brigada, a za područje Slavonije je izuzetno velik značaj 3. gardijske brigade, jer sam broj stradalih govori 369 poginulih, 1088 ranjenih, 17 nestalih, od kojih još uvijek za 13 tragamo i ne znamo ništa o njima. U okviru obilježavanja Dana općine Stari Mikanovci održan je stručni skup odgajatelja i stručnih suradnika dječjih vrtića Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije. Predškolski odgoj u Starim Mikanovcima ima tradiciju dužu od 35 godina, te je povodom obilježavanja Dana općine prigodno, ali zasigurno i iznimno korisno održan ovaj stručni skup. Nova saznanja putem ovog stručnog skupa primilo je više od 70 odgajatelja s područja dviju županija. Središnja tema bila je odgojem i obrazovanjem protiv diskriminacije u predškolskim ustanovama. Nema puno. Djeca su još uvijek najbolja zapravo kao osobe, kao karakteri, i zato je važno da u tako ranim godinama zapravo njih educiramo i osposobimo zapravo za suzbijanje diskriminacije. Svi putovi u Vukovaru danas su vodili prema središnjem gradskom trgu gdje je otvoren 4. sajam cvijeća. Mnogobrojni izlagači, a sajmu ih se odazvalo 25, među kojima 15 cvjećara, nastojali su na što maštovitiji način urediti štandove i privući kupce. Kupovalo se i prije nego što je službeno otvoren sajam. Na sajam su ponosni i u gradu Vukovaru. Želja je da ostane tradicionalan, prije svega jer svi pokazatelji govore da je dobro prihvaćen. Volim jako cvijeće, iako nemam baš puno prostora, ali volim cvijeće. Kupila sam, volim cvijeće, pa eto malo da obnovim svoj vrt. Pa zaista je ovo jedan od sajmova u gradu Vukovaru koji je, mogu reći slobodno, najbolje prihvaćen. Zaista se sa jednim nestrpljenjem i očekivao kako od proizvođača, tako i od građana. Iz sporta. Odnekud je procurila informacija o tomu da je Skantride u Genšerovu 10B stigla službena ponuda za Cibalijina kapetana i mladog reprezentativca Darija Župarića. Kuloari čak spominju i odštetni iznos od 300.000 eura koliko je Rijeka voljna platiti za njegovu slobodu. No iz vinkovačkog prvoligaša opovrgavaju tu informaciju, a zapravo čini se dezinformaciju. Mogu sigurno demantirati, u klub nije stigla ni jedna službena ponuda, ne od Rijeke niti ni od jednog drugog kluba. Ono što ja znam da su mnogi klubovi zainteresirani za Darija Župarića, vjerojatno i Rijeka. Šta će se desiti u narednom periodu, to je sad pitanje vremena i pregovora i dogovora. Još jedan dan u kojemu je vedro i vruće s temperaturom od 28 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom i manje toplo. Ponegdje kiša, moguće i pljuskovi s grmljavinom. Najniže jutarnja temperatura između 12 i 18, najviša dnevna od 17 do 23, u istočnoj Slavoniji i do 28 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima. Uz poziv da ostanete uz naš program, želim vam ugodan nastavak dana. Doviđenja.